pa je pun pozdrav, evo sad koristim priliku i želim Vedranu i Maji sve najbolje u njihovom životu, puno ljubavi, radosti, dječice. Nemojte nam zamjeriti, mi smo se okupili vrlo nedavno, zapravo ad hoc za ovu svadbu. I skupili smo novca samo za 3 instrumenta, četvrti je trebala Maja svirat i to gajde, ali nismo skupili novaca, pa onda vidjet ćemo koliko smo vam se svidjeli, trpajte tu novce za Maju da imamo za instrument, za gajde, pa idemo završiti.
Evo, imamo 49.000 kuna skupljeno. Može još jedna pjesma? Može još jednom! Ispočetka. Pa da, može! Kuma, daj još reci nešto. Ajde još jedan put. Imate sreće ovoga što je prilično dosta skupljeno novaca. Mi znamo samo jednu pjesmu. Možete ponoviti. I sad bi mi ponovo pjevali istu pjesmu. Može. Može. Drugi put. Ajmo još jedan veliki aplauz.